Lokalno Podravskog radija. Dobar vam dan, ja sam Matej, ovo je Lokalno Podravskog radija. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije obavještava javnost kako na području županije nema novih slučaja bolesti COVID-19. Trenutno je aktivno 555 slučaja bolesti COVID-19, ozdravila je 61 osoba, a na bolničkom se liječenju nalazi 29 pacijenata. U općoj bolnici Koprivnica preminula je jedna osoba s pozitivitetom na koronavirus koja je u kliničkoj anamnezi imala i druge bolesti. Od početka pojave SARS-CoV-2 virusa na području županije bolest COVID-19 je potvrđena kod 10.933 osobe. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije apelira na građane da se pridržavaju svih epidemioloških mjera prevencije i zdravstvenih uputa kako bi se ograničilo širenje zaraze koronavirusa. Samo odgovornim ponašanjem možemo zaštititi vlastito zdravlje i zdravlje sugrađana. Blagdan svih svetih slavi se 1. studenog, a taj dan je i državni blagdan u Republici Hrvatskoj kao takav i neradni. Dan je to kojim katolička crkva slavi sve kanonizirane, ali i svece koji su ostvarili ideal kršćanskog života, a nisu kanonizirani. Građani obilaze grobove svojih najmilijih. Među narodom obično se ovaj blagdan povezuje s obilaskom groblja i uređivanjem grobova, pa tako i spomenom na mrtve. Ipak, u crkvi se spomen svih vjernih mrtvih ili dušni dan obilježava dan kasnije 2. studenog. Podsjetimo, uoči dana svih svetih i dušnog dana na gradskom groblju u Đurđevcu kod spomen obilježja križa života predsjednik gradskog vijeća grada Đurđevca Željko Lacković i gradonačelnik Hrvoje Janči položili su vijenac u spomen na sve pokojne sugrađane te na sve stradale hrvatske branitelje i civilne žrtve iz Domovinskog rata. Gradsko društvo osoba s invaliditetom grada Đurđevca i ove godine Hrvatskom savezu udruga cerebralne i dječje paralize partner u programu Klub Aktiv. Radi se o programu kojemu je cilj prevencija institucionalizacije osoba s invaliditetom, unapređenjem, proširenjem i razvojem novih socijalnih usluga, o čemu je za Podravski radio više rekla tajnica Gradskog društva osoba s invaliditetom Đurđevac Mirjana Šandor. Sad se to sve, čitava priča ponavlja sa malo još proširenim spektrom aktivnosti. Znači, ko se sjeća, zaposlena je jedna gospođa koja je fizioterapeut. Prvenstveno smo se bazirali na njihovom fizičkom stanju, da malo poboljšamo to, ali naravno kroz ta druženja i grupne te aktivnosti da se tu poboljšava i mentalno njihovo stanje i ljudi su sretniji i zadovoljniji i kvalitetnije provode svoje slobodno vrijeme kojega neki imaju nažalost i previše s obzirom na svoje mogućnosti, odnosno nemogućnosti fizičke, tako da je to sad prošireno i sa odlascima na bazene, znači proširili smo krug suradnika. Projekt će rasti i širiti se, ko zna kak bude, u kom smjeru će otići. Prošli put smo isto počeli sa tim fizičkim aktivnostima, vježbama i to, a završili smo s vezenjem zlatoveza i slikanjem i sa završnom izložbom. Rekla je Mirjana Šandor. Društvo trenutno djeluje u privremenim prostorima, obzirom da je u tijeku provedba projekta kojim se planira urediti dio zgrade gradske uprave u centru grada, kako bi ona bila pogodna za organizirano stanovanje osoba s invaliditetom, ali i u kojoj bi društvo imalo svoje službene prostorije za djelovanje. Radi se o projektu Centar za osobe s invaliditetom Đurđevac ukupne vrijednosti od oko 15 milijuna kuna, a kojem je više rekla projektna asistentica Kristina Cvek. Centar za osobe s invaliditetom zapravo je projekt koji je započeo već pred 2 godine. Do sada su bili odrađeni ovi neki pripremni radovi, recimo to tako. I sad smo konačno u fazi da je raspisan natječaj za nabavu usluga za izvođače radova građevinskih. Nadamo se da će negdje krajem ove godine ili možda početkom sljedeće ti radovi zaista i krenuti. Što se tiče samog centra, to će biti u samom središtu grada Đurđevca. Znači njegova namjena neka je da nudi organizirano stanovanje za osobe s invaliditetom. Predviđeno je oko 30 korisnika za stanovanje i uz to biti će i još usluge dnevnog ili poludnevnog boravka za osobe koje žive u svojim obiteljima, ali potrebna im je i
ovakva vrsta usluge. Također će se proširiti i na stare i nemoćne osobe. Naravno u sklopu tog objekta biti će i naši novi prostor udruge, odnosno uredski prostori. Uz to taj još glavni dio, ajmo reći, infrastrukturi, nabavit će se još i kombi vozilo novo za udrugu kojim će se ti korisnici prevoziti od svog mjesta stanovanja do samog centra. Rekla je Kristina Cvekta, dodala kako je predviđeno da projekt završi do prve polovine 2023. godine. Partneri u projektu su grad Đurđevac i Centar za socijalnu skrb, dok su sredstva osigurana iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Nakon godinu dana rada samo u online okruženju, učenici i učiteljice osnovne škole Molve otputovali su na prvo putovanje u sklopu Erasmus plus projekta Rivers. Ugostili su i koordinatori projekta Škola u Bugarskoj u gradu Lukovitu. Kako je bilo na putovanju, za Podravski su radio u emisiji Neki novi klinci više rekli učenici Veronika Odobašić i Andrija Paša, te učiteljica Marija Halaček. Mi smo bili u drugom tjednu 10. mjeseca, dakle od 9. do 16. listopada u bugarskom gradu Lukovitu. On je otprilike sat i 20 vožnje udaljen od glavnog grada Sofije. Tako da tih praktički 5 dana intenzivnog rada u školi s partnerima je brzo prošlo, a dan prije i dan kasnije imali smo priliku zbog takvog reda letenja dobro upoznati i glavni grad. Rekla je učiteljica Marija Halaček, naglasivši kako je ponosna na svoje učenike koji su svoju školu, općinu i državu dostojanstveno predstavili partnerima. Veronika i Andrija istaknuli su po čemu će najviše pamtiti ovo putovanje. Pa neki su dani bili neopisivi i sve ćemo dobro pamtiti i puno nam je pomoglo što smo razvijali svoja znanja i govor engleskog jezika. Isto tako smo čuli njihov jezik, koga se dosta lako može razumjeti i pamtit ćemo svaki trenutak iz Bugarske. Rekli su učenici Veronika i Andrija. Istaknimo kako su na putovanju u Bugarskoj bile i učiteljica Mirjana Kelemin i učenica Patricija Ivančan. Sljedeće putovanje u sklopu Rivers Erasmus plus projekta bit će ono u Litvu iduće godine, naravno ukoliko to epidemiološke mjere dopuste. Ovim putem moram naglasiti da naš projektni tim ima dovoljan broj učenika, tako da se nadam da će oni nastaviti putovati. Nama je cilj da nam u ovoj godini učenici koji su osmaši putuju. Naša sljedeća mobilnost je planirana za kraj ožujka u Litvu. Planiramo povesti ponovo najmanje 3 učenika i još jednog učitelja, tako da projektne aktivnosti vezane za Litvu su dosta kreativnog tipa. Neke smo već odradili s obzirom da smo bili godinu dana online. Konkretno izrađivale su se slike na temu moj idealni ekološki grad, moj ekograd. I učenici su crtali na tu temu i na natjecanju su odabrana po 2 rada iz svake zemlje, iz kojih su naši partneri iz Litve izradili puzzle, dakle slagalice u 2 oblika, u digitalnom i u fizičkom, baš kao slagalice koje su nam poslali poštom, tako da ih mogu slagati svi, a link opet za digitalne možemo dijeliti. Tako da nadam se da će se ta mobilnost održati. To je jedna velika škola, nešto sasvim drugo naspram ove male škole. Škola ima preko 1000 učenika i u starijoj dobi do 16 godina. Najavila je učiteljica Marija Halaček. Cijelu emisiju Neki novi klinci možete pogledati i na našem YouTube kanalu. Povodom blagdana svih svetih i dušnog dana u spomen na poginule hrvatske branitelje i prvog hrvatskog predsjednika na trgu kralja Tomislava u Pitomači položeni su vijenci i zapaljene svijeće. Izaslanstvo općine Pitomača, predvođeno zamjenikom općinskog načelnika Marijanom Aragovićem, činili su i predstavnici Hrvatske vojske te Ministarstva unutarnjih poslova. Blagoslov i molitvu vodio je pitomački kapelan Lovro Biškup. Nakon protokola na Pitomačkom trgu izaslanstvo je obišlo grobove poginulih branitelja na Pitomačkom, Grabrovničkom i Sedlaričkom groblju, te spomen obilježja u Kladarama i Sedlarici, kao i grob Stjepana Sulimanca u Turnašici. Prema izvješću policijske uprave Koprivničko-križevačke županije, u protekla 24 sata na području policijske uprave zabilježena je prometna nesreća na otvorenom dijelu ceste Donji Fodrovec-Zajstovec, u kojoj je putnica ozlijeđena u prometnoj nesreći s materijalnom štetom u Križevcima, koju je prouzročio vozač pod utjecajem alkohola od 1,42 promila, dok je na otvorenom dijelu državne ceste broj 41 Gotalovo Gola došlo do prometne nesreće između osobnog automobila i traktora u kojoj je vozač
traktora preminuo. Naime, jučer oko 17:05 sati na otvorenom dijelu državne ceste broj 41 Gola-Gutalovo, 76-godišnji vozač upravljao traktorom na kojem je na hidrauličnim polugama na posebno izrađenim nosačima prevozio rolobalu trave. Krećući se u smjeru Gotalova, dolaskom u neposrednu blizinu raskrižja s nerazvrstanom makadamskom cestom, započeo je skretanje u lijevo s uključenim pokazivačem smjera u trenutku kada je radnju pretjecanja traktora započeo vozač osobnog automobila kojim je upravljao 68-godišnji vozač. Tom prilikom osobni automobil je udario u traktor i rolobalu, a traktor se prevrnuo na desni bok. U prometnoj nesreći od zadobivenih ozljeda preminuo je vozač traktora, dok je 21-godišnja putnica iz osobnog automobila lakše ozlijeđena. Vozač osobnog automobila nije bio pod utjecajem alkohola. Očevid je obavio zamjenik Općinskog državnog odvjetništva Koprivnica uz stručnu pomoć policijskih službenika. Tijelo je prevezeno na odjel patologije Opće bolnice Koprivnice radi obavljanja obdukcije. Policijski službenici će dostaviti izvješće nadležnom državnom odvjetništvu. Nadalje, prema policijskom izvješću jučer 31. listopada u Đurđevcu je nepoznati počinitelj provalio u kuću u kojoj nitko ne stanuje te otuđio prenosni kompresor za zrak i drugo, oštetivši vlasnika za više stotina kuna. Policija traga za nepoznatim počiniteljem i otuđenim predmetima. Također jučer je osoba s šireg križevačkog područja dragovoljno je predala ručnu bombu, takozvanu fitiljaču. Bombu je preuzeo policijski službenik protueksplozijske zaštite. Na ovaj način osoba je izbjegla moguće prekršajne ili kaznene sankcije, a isto tako je otklonila opasnost iz svoje okoline. Dodajmo i kako je jučer na gradskom stadionu u Koprivnici odigrana nogometna utakmica 14. kola prve HNL između NK Slaven Belupom i NK Hajduk, na kojoj je bilo nazočno oko 1700 navijača, od kojih 850 gostujućih. Tijekom utakmice gostujući navijači aktivirali su 29 pirotehničkih sredstava, dok ih je 19 bačeno na travnjak. Policijski službenici provode kriminalističko istraživanje. Također prilikom paljenja pirotehničkog sredstva došlo je do samoozljeđivanja 19-godišnjeg navijača kojemu je liječnička pomoć pružena u Općoj bolnici Koprivnica. Protiv 19-godišnjaka će biti podnesen optužni prijedlog nadležnom prekršajnom sudu, te mu je izdana naredba u određivanju mjere opreza zabrane posjećivanja nogometnih utakmica Hrvatskog nogometnog kluba Hajduk i Hrvatske nogometne reprezentacije u trajanju od 8 dana. Također, policijska uprava Koprivničko-križevačka zaprimila je danas 1. studenog u jutarnjim satima obavijest županijskog centra 112 da je na širem križevačkom području jučer došlo do ozljeđivanja 4-godišnjeg djeteta. Do sada poduzetim kriminalističkim istraživanjem došlo se do saznanja da je jučer oko 14 sati na polju 4-godišnje dijete palo s traktora kojim je prilikom obavljanja radova upravljao 35-godišnji otac, te zadobilo teške tjelesne ozljede opasne po život. Dijete je prevezeno u kliniku za dječje bolesti Zagreb, a policijski službenici provode kriminalističko istraživanje. Kultura. Društvo Žena Đelekovec djeluje već više od 80 godina, točnije ove godine obilježavaju 85 godina rada i djelovanja. Kroz bogatu povijest društvo je aktivno sudjelovalo u svim aktivnostima lokalne zajednice, ali i šire, a na koji način djeluje danas za Podravski radio, rekla tajnica društva Žena Đelekovec Snježana Čempuh-Vulić. Društvo je mnogobrojno, zapravo brojimo više od 100-tinjak članica. Međutim, uglavnom su srednje i starije životne dobi, znači muči nas problem koji muči i cjelokupno naše društvo, sve manje mladih žena i mladih djevojaka koje su zainteresirane za rad društva, tako da sav teret zapravo aktivnosti na svojim leđima nose starije članice društva. Ciljevi su nam uglavnom isti kao i svih prethodnih godina, a to je promicanje kulturne baštine Đelekovca, očuvanje tradicijskih običaja, pomaganje lokalnoj zajednici u smislu poboljšanja života, okupljanje, promoviranje prava žena, organiziranje različitih savjetovanja, predavanja, seminara u smislu promoviranja zdravog načina života, volonterstvo, humanitarni rad. Zapravo smo mi volontersko društvo, tako da svako u okviru svojih mogućnosti, slobodnog vremena i prema svojim sposobnostima sudjeluje u ostvarivanju istih.
Rekla je Čempuh Vulić te istaknula kako u nastojanju očuvanja kulturne baštine, a kroz projekte Tradicijska jela i kolači Đelekovca redovito organiziraju i radionice za najmlađe na kojima ih uče kako se radi tradicionalna đelekovička tjestenina požiraki, a koja čini veliko bogatstvo baštine đelekovičkog kraja, pa bi istu željeli i zaštititi na nacionalnoj razini. Jedan od tradicijskih proizvoda Đelekovca su zapravo i požiraki. A zapravo za sve one koji ne znaju što su požiraki, to je posebna tjestenina koja se radi samo u Đelekovcu, a ime je dobila po požiraku ili književno, kako mi to kažemo, grkljanu, jer zapravo izgledom podsjeća na grkljan. Nekad davno ti su se požiraki koristili samo za pripremu svatovskih juha i kod nekih većih svečanosti, zato što je ručno rađen svaki od tih požiraka i potrebno je jako puno vremena i truda da se ručno izradi dovoljna količina koja je potrebna za juhu. U nekoj skoroj budućnosti planiramo realizirati neki takav projekt i zaštititi zapravo požirake i na nacionalnoj razini, a budući da sve zapravo realizacija jednog takvog projekta obuhvaća niz druženja, sakupljanja podataka, nadamo se da će ova pandemija što prije doći kraju i da će nam i to biti omogućeno. Rekla je Čempuh Vulića. Više o radu društva bašteni i požirakima poslušajte u emisiji Podravska periska u našem programu danas u 17:30 sati. Sport. Jučer je seniorska ekipa ženskog košarkaškog kluba Podravec Virje na domaćem terenu odigrala utakmicu drugog prvenstvenog kola protiv ženskog košarkaškog kluba Radost iz Čakovca. Od samog početka domaće košarkašice nameću svoj ritam te kroz ekipnu kvalitetu i visok šuterski rang dolaze do pobjede rezultatom 114-38. Raduje širina igračkog kadra na koji se može računati u napadačkim i obrambenim akcijama, što ćemo znati koristiti u budućnosti. Pred nama je tjedan koji ćemo iskoristiti za saniranje ozljeda i kvalitetne treninge kako bismo dočekali narednu utakmicu u što boljem izdanju, ističu iz ženskog košarkaškog kluba Podravac. Nastupile su Hržnjak, Hrastić, Krstanović, Šiljković, Ivković, Brezak, Vincek, Glavica, Cik i Popović. Rukometašice Podravka Vegete odigrale su susret 6. kola A skupine Lige prvakinja u Dortmundu i pritom izgubile od Borusije rezultatom od čak 14:38. Bio je to 5. poraz u hrvatskog sastava te 3. pobjeda njemačke momčadi. Trener Goran Mrđan nije mogao računati na Stelmah, Milosavljević, Zadravec i Buljan koje zbog ozljeda nisu ni doputovale u Dortmund, a u sastavu je bila i mlada Tena Megerle koja je zaigrala svoju prvu europsku utakmicu u Podravkinom dresu. Na ljestvici skupine vodi Rail Cargo Hungarija, bivši Ferencvaroš s 10 bodova, danski Eisberg je drugi s 9 bodova, Rostov ima 8, a Borussia 7. Podravka s 2 boda drži 7. mjesto, a na začelju je Budućnost bez bodova. Odigrane su utakmice 11. kola 3. Koprivničko-križevačke županijske nogometne lige, posljednjeg u ovoj kalendarskoj godini. Naslov jesenskog prvaka osigurao Graničar koji je u Novom Virju s visokih 4:0 svladao Mladost iz Caredara. Rezultati 11. kola: NK Rudar, NK Bilogora 3:2, NK Graničar Novo Virje, NK Mladost Caredar 4:0, NK Rasinja, NK Bušpan 6:0, NK Prigorje, NK Jadran Galeb 4:1, NK Drava, NK Mladost Veliki Raven 3:1, NK Reka, NK Zagorec 0:4. Vrijeme. Vrijeme danas i vrijeme sutra. Vrijeme danas umjereno do pretežno oblačno, uglavnom na sjevernom Jadranu i u goru ponegdje s kišom. Najviša dnevna temperatura između 12 i 17, na Jadranu od 16 do 21, a vrijeme sutra u noći i ujutro pretežno oblačno, povremeno uz kišu, mjestimice i obilniju. Na Jadranu su lokalno mogući izraženiji pljuskovi praćeni grmljavinom, osobito u Dalmaciji. Jutarnja temperatura uglavnom od 7 do 11, na Jadranu između 13 i 17, a najviša dnevna od 11 do 16 na kopnu, te između 17 i 21 na Jadranu i unutrašnjosti Dalmacije. Đurđevac i njegova okolica u ovom trenutku mjere 16 Celzijevih stupnjeva. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno
Podravskog radija.